Danas Hrvatsko pjevačko društvo Lipa u poznatom osječkom Lipedu, dugom čak 3 km, ima i svoju lipu. Posađena je danas u povodu 135. godišnjice ovog najpoznatijeg i najnagrađivanijeg osječkog pjevačkog društva. A ne samo da s lipama dijeli ime, već i dugovječnost, jer lipe su u Osijeku još od 19. stoljeća. Urbanizacijom grada i izgradnjom pruga, kojima se nastavila poveza sva tri dijela grada, logično je bilo i saditi drvorede. Tako da je lipa već u 19. stoljeću kao vrsta bila prisutna. Mi se od uvijek dičimo svojim imenom. Lipa je simboličan naziv i znak za drvo koje ima duboko korijenje i široku krošnju, upravo tako kako i naše članstvo. Duboko ukorijenjeno u tradiciji ovoga grada, a brojno mladim grančicama i listovima koje čine današnji lipaši. Ovo drvo je isto jedna lijepa simbolika i poklon nama i podsjetnik na ovu našu 135. obljetnicu. Osim što su dobili lipu, lipaši su sinoć u glazbenoj školi predstavili dokumentari Naše zlatne godine, koji obuhvaća razdoblje rada društva od 1987. do kraja ove godine. Posljednjih nekoliko godina pripremalo ga je 10 članova društva koji su sami napisali tekstove, izabrali fotografije, ali i odradili grafički dizajn. Dokumentar je objavljen u digitalnom izdanju, a uz njega još jedan CD sa auto-video zapisima, odnosno prijesekom 20 izabranih pjesama koje je Lipa izvodila u tom razdoblju.